2021. posljednja je koju smo dočekali u zvuke pirotehnike. Odluka je to koja je stupila na snagu 2. siječnja, a sve putem izmjena zakona o eksplozivnim tvarima te prodaji i prometu oružja. Pozdravljam u svakom slučaju tu odluku. Zbog uznemiravanja građana, a samim time i zaštita životinja. To je u redu. Super odluka. Ja sam za to normalno. Znam ja kako je kad si mlad. A vole djeca pucat, ali stvarno treba zabraniti to. Tako je u Hrvatskoj zabranjena prodaja, nabava, posjedovanje i uporaba petardi kategorije F2 građanima za osobne potrebe tijekom cijele godine. Na nestručno korištenje pirotehničkih sredstava godinama je upozoravala i policija. Bilo je zabilježenog slučaja, na svu sreću nije bilo veće količine takvih prijava, iako ih je bilo zabilježeno. I ove godine mnoštvo, čak i svi mediji su upozoravali i pozivali na solidarnost tijekom potresa u Petrinji da se svi suzdrže od uporabe pirotehnike. Većina građana se tome odazvala, međutim postoji određeni dio koji su to nastavili po starom. Oni koji pak nastave s bacanjem petardi i drugih eksplozivnih tvari očekuje novčana kazna u iznosu od 5.000 do 15.000 kuna. Visoke kazne za prekršitelje? Obavezno, jer jedino tako se možemo urazumiti. Mi do sad nikako nismo ni priznali ništa drugo osim visokih kazna. Za policiju je doček 2021. prošao poprilično mirno. Svemu su poslužile i stroge epidemiološke mjere, pa su standardni dočeci izostali. No neodgovornih pojedinaca ipak je bilo. U ranim jutarnjim satima u novogodišnjoj noći prometna nesreća na raskrižju Štampareve i Štrosmajerove ulice. Krivac, alkohol. Radilo se o prometnoj nesreći s materijalnom štetom, a počinitelj je 34-godišnjak. Isti je upravljao osobnim automobilom njemačkih registracijskih nacionalnih oznaka, te je do iste došlo na način da je uslijed neprilagođene brzine izgubio nadzor nad vozilom, te udario u semafor, a potom u daljem kretanju i u ogradu obližnje pekarnice. I tom prilikom je došlo i do oštećenja izloga kladionice. Prvi dan nove godine obilježilo je i teško stradavanje mlađe muške osobe na željezničkom kolodvoru. 19-godišnjak s područja Zagreba se na željezničkom kolosijeku, udaljenom oko 500 metara od samog željezničkog kolodvora, popeo na teretni vagon, te je došlo do strujnog udara, uslijed čega je isti zadobio teške tjelesne ozljede, opasne po život. Prevezen je na ukazivanje liječničke pomoći u opću bolnicu u Slavonski Brod i zadržan je na daljem liječenju. Zabilježeno je i nekoliko slučajeva remećenja javnog reda i mira. U prometu, uz već spomenutu prometnu nesreću, prošlog tjedna dogodilo ih se ukupno 16. Manje posla imali su i prometni policajci. Policijski službenici su na području Policijske uprave Brodsko-posavske evidentirali 272 prometna prekršaja, od čega se nakako najveći dio odnosio na 4 ubojice u prometu, na brzinu, alkohol, mobitel i pojas. A iz policijske uprave upozoravaju da će i dalje nastaviti sa pojačanim nadzorom prometa.